Dragi naši, dobar vam dan. Dobrodošli u novo izdanje Kafea. Sigurna sam da smo vas iznenadili ovim prvim minutama koje ste čuli, u kojima sam sigurna da ste itekako uživali. Sa mnom itekako zanimljiv dvojac, još zanimljivijeg naziva. Filip i Tihomir, dobar vam dan, dobro mi došli. Bog, čao. Najprije mi recite kako vam je općenito sve ovo trenutno doživljavati, ove intervjue, ovaj veliki interes medija, ali i publike za vas, a kako vam je i tu kod nas u Novoj Ploči? Pa, prvo da se zahvalim na pozivu. Velika nam je čast biti u ovakvoj emisiji, pogotovo u ovom kafiću koji smo već doživjeli kao da je naš. Jer nas već svi osoblje kao vi ste naši dok dođemo svirati. I moramo reći da smo ovdje imali promociju našeg prvog albuma. Što se tiče medijske pažnje, kao što smo rekli u prijašnjem razgovoru dok smo se dogovarali, izuzetno smo iznenađeni time. Jer smo napravili... Ali i spremni. Jer smo ipak napravili nešto što drugi nije i sam naziv benda Bow vs. Plektron, Gudalo protiv Trzalice, možemo reći da je specifičan i jedinstven u svijetu. Nekako imam osjećaj razgovarajući s vama. Vi ste u sve ovo ušli dosta, kako bih to rekla... Planski. Planski, upravo tako dosi mi riječ iz usta. Pa dobro, sad planski je, da. Mi smo sve što smo radili smo planski tako da ispadne najbolje što može. I tu nije smjelo biti kompromisa, znači, apsolutno ni u jednom segmentu. Znači, morali smo... Znači, od same glazbe, znači koja je naše polazište, naš temelj, to je moralo biti najbolje što može. Znači, mi smo morali dati sve od sebe i dok mi nismo bili zadovoljni s tim dijelom, mi nismo kretuli dalje. Dalje, znači, kad smo izdali taj spot, dok nismo bili 100% uvjereni da je to onako kako mi želimo se predstaviti javnosti, nismo pustili van. Isto tako za sve druge segmente, pa evo i na kraju krajeva vezano i za goste na našem albumu i za sam dizajn albuma, za produkciju, za sve smo radili planski tako da bude stvarno najbolje što mi možemo u ovom trenutku. I mislim da smo tu, da je to zapravo ključno, znači da oko kvalitete nije bilo apsolutno nikakvog kompromisa i da je zato album tako dobro i primijećen i prihvaćen. Ja moram evo primijetiti, samo nekoliko mjeseci ima da ste vi zapravo izašli pred javnost sa cijelom ovom pričom i zaista je buknulo. Vi ste jedini u svijetu, jedini, isključivo vi imate upravo ovu kombinaciju tamburice i kontrabasa na ovaj način. Tako je. Dobro si rekla na ovaj način, zato jer prvenstveno, kao što on je već rekao tu riječ kompromis već par puta, pa ću ja reći da je i biranje stvari i naše, znači nema kompromisa što se tiče, nema sviranja kavera, svira se naše stvari, dok se radi obrade tradicijskih stvari, rade se one koje su najbolje, koje najbolje odgovaraju našem duhu. Znači, ne sviramo bilo šta, nego svaku pjesmu koju zaberemo, probamo na probu, da li će ići, da li odgovara našim instrumentima, tonalitetima i onda tek izlazi van. Moram povući paralelu s Tučelosima jer je non stop apsolutno svi povlače, međutim vi ste, kao što si i ti rekao, brži autori, ok, dobro, to si rekao važi, ali ste i autori svojih stvari i aranžeri i sve. Pa dobro, to je bitna distinkcija možda između, mislim da kako da su oni postigli svjetski uspjeh i mi se nadamo da ćemo i tim putem krenuti, ali naravno naš izričaj je potpuno drugačiji i mislim da je naša glazba potpuno drugačija, tako da mislim da je svaka usporedba na bilo kakvoj razini zapravo nepotrebna. Jer oni su majstori u svom fahu bez daljnjega, to su nebrojeno puta dokazali. Mi smo u svom fahu isto tako dokazali se već i Tihomir i ja kao individualci na svjetskoj razini, a sada evo, krećemo raditi nešto skupa što evo isto kao što sam spomenuo, znači tu svjetsku razinu, znači već imamo neke turneje dogovorene po svijetu, znači... To ćemo sve mi najaviti, ali ja bih se vratila na početaka. Tihomir, daj mi reci kako ste uopće došli do ideje da napravite baš ovu priču na ovakav način. Pa jednostavno je ideja došla do toga dok se vratio sa svog školovanja Filip iz New Yorka. Našli smo se u par ansambli, u jazz ansambli, počeli svirati. Shvatila smo da obojica poznamo narodnu glazbu, da poznajemo recimo rock glazbu, metal glazbu, da obojica pišemo
svoje originalne kompozicije i sve to počelo u nekoj zezanciji. I shvatili smo da je kemija nevjerovatna i da sve klapa. I rekli smo, ajmo mi probati odsvirati jedan gig, da mi vidimo kako to bude. Išao je drugi, treći, ajmo snimiti spot, išao treći, četvrti, ajmo snimiti album i tu smo gdje jesmo. To je to. Idemo onda poslušati naslovnu pjesmu vašeg albuma, zapravo pjesma s kojom ste nas i upoznali.
Dečki, sjajno zvučite, vjerujem da to čujete non stop i da vam to brojni govore i potvrđuju, a upravo to potvrđuje i broj nastupa koje imate pred vama. Kao što si rekao, pred vama je velika turneja, inozemna, ne samo u Europi, već putovat ćete nam i u SAD, ali ja bih se najprije vratila na sam album. Velika imena imate na albumu. Tako je, znači ovim putem još jednom se želim zahvaliti našim gostima. To su Teodosi Spasov iz Bugarske, Vlatko Stefanovski, Matija Dedić i Žan Tetičković, koji su zaista dali sve od sebe da dignu ovaj album na jedan nivo koji on zapravo zaslužuje i svojom kontribucijom su zapravo nama jako puno pomogli da se album prepozna kao što je i prepoznat. Kakve su bile njihove reakcije kad su čuli materijale? Pa, jednom riječju bili su jako iznenađeni. Znate kako je običnom laiku koji nije toliko u glazbu kao mi profesionalci, dok smo mi njih zvali, evo poslušat ti duet tambore kontrabasa. Oni su samo to poslušali zato jer smo mi frendovi s njima i naravno da su snimili i zbog toga. Onda dok su shvatili da se ipak radi o jednom dobrom proizvodu, svjetskom, sa oduševljeno su to prihvatili. I naravno oni su inače samo čuli svoje stvari. Onda dok su čuli album u cijelosti, mislim da su sam Stefanovski je rekao Teodosi Spasov. Vlatko je jako pozitivno reagirao i ne samo Vlatko, i evo, ne smijemo zaboraviti Matiju, naravno, koji nam je između ostalog naš veliki prijatelj i koji nam je isto također puno pomogao. Žan, moj kolega sa sveučilišta u Americi, koji je također isto preslušao album i Teodozi koji nas na kraju krajeva, s kojim nas čeka isto tako jedna suradnja u 10. mjesecu. Tako da zaista svi su reagirali, znači od struke pa do, ajmo reći, i laika glazbenih, svi su reagirali jako pozitivno, jako dobro, bez obzira što možda ova glazba ima neke, kako da kažem, možda neke teške pridjeve, ne znam ja, jazz, world music, etno, možda to ljudima nije najjasnije, ali u principu sama glazba je vrlo jednostavna, a opet dobra i zanimljiva. Ja moram svakako spomenuti da ste vi renomirani zapravo glazbenici, vi ste dugi niz godina već na sceni glazbenoj kao instrumentalisti. Ja moram spomenuti definitivno i tvoje školovanje u New Yorku i također brojne nagrade. Ti si bio proglašen, ako se ne varam, među 50 najboljih instrumentalista u Italiji, potom otišao na akademiju u New York i tamo si izdavao i tamo si prošao itekako primjećeno. Pa je, da, znači, evo, kako si rekla, znači već samim tim postignućem što sam uspio uopće se dokopati New Yorka preko tambure, je zapravo, samo to je bilo zapravo veliko postignuće. Međutim, ono što je tamo mene čekalo, ja nisam mogao u nekim trenucima ni zamisliti, a pogotovo da ću, evo, nekako, možda sam od sebe nisam očekivao da ću doći na tu jednu glazbenu razinu. I definitivno to je jedan od najboljih poteza u mom životu, a kažem sad, pogotovo evo i nakon što je, mislim da se to čuje iz albuma u album, neko moje sazrijevanje, a sve to, kažem, govore i te brojne nagrade, rezultati, kako od američkih skladatelja, tako i od hrvatskih, tako da. Htjeli ste započeti isključivo iz Hrvatske? Iako ste možda mogli iz New Yorka? Pa, možemo reći, uz sve ove turneje koje su nam sada pogođene sa fiksnim datumima, naravno da smo htjeli da nam je hrvatska baza. Naš prvi cilj je bio ipak Hrvatska, da cijelu Hrvatsku prođemo, da pokažemo našu originalnu glazbu našeg dua, pogotovo naše obrade i na albumu nam stoji iz moje omiljene opere Nikola Šubić Zrinski Cvate ruža rumena. Htjeli smo proći taj dio spuštajući po Dalmaciji, proći Bosnu, Hercegovinu, sve do Makedonije i Bugarske. U biti cijeli je bio cilj da zaokružimo to područje, a da smo znali da će ipak proći i gore prema Americi, prema Kini.
To je bila samo želja, ali evo, danas je to ostvareno. Ajmo probati malo proći samo kroz album, ukratko. Dakle, ti si nam sad spomenuo što ste na koji način. Dakle, kako mi možemo uopće definirati, ili možemo uopće definirati ono što vi svirate? Rekao si world, etno, music, tu imamo primjese, dakle, i narodnih momenata Bugarske, Bosne, domaće naravno, uz sve to skupa prožeto jednom jazz crtom. Da li mi možeš možda malo pomoći i objasniti malo bolje našim gledateljima? Ajmo reći da naša glazba se možda nekako najbolje okarakterizira kao etno jazz. Zašto kao etno jazz? Zato što ili skladbe koje izvodimo ili su obrade tradicijskih napjeva ili su jednostavno inspirirane tradicionalnom glazbom pa su originalne kompozicije. A zašto jazz? Zato što je u principu naš koncept je jazz. I Tihomir i ja smo zapravo nekako u duši možda džezeri i improvizatori i nekako se zapravo jako puno toga što mi radimo se vrti oko koncepta improvizacije. I on je apsolutno neisključiv i to je možda čak jedna zanimljiva fuzija. Znači kako na nekakvu narodnu temu sad možeš improvizirati na taj način. I mislim da je to apsolutno isto fascinantno i da evo mi smo što se tiče Hrvatske isto mislim da smo trenutno jedni od najistaknutijih na toj sceni. Je li to sve jako veliki izazov? Pa naravno da je, ali cilj je svakog glazbenika da taj izazov prođe ipak u neku šalu, u neko igranje i onda dok kreneš tim putem, onda si veoma, veoma zadovoljan. Zato mi idemo na sve ili ništa, to je vrlo očito. Ali, kao što sam rekao, evo, nakon snimljenog albuma, nakon mnogo svirki, nakon Lisinskog prošli tjedan, ja gledam te snimke, mi u biti cijelo vrijeme imam osjećaj da se mi zezamo na stage-u ko sad ovdje. To je bio cijelo vrijeme cilj, da nismo napeti, nego da tu glazbu čim ležernije prenesemo na našu publiku. Onda vam ja upravo puštam, odnosno vas puštam publici da još malo se zezate, šalite, uživate, a nama priuštite nekoliko minuta čistog glazbenog užitka.
Hvala vam, dečki, za ovu izvedbu. Uistinu ste nas tu sve u srcu Zagreba oduševili. Oduševljavate i dalje i šire. Rekla sam, pred vama je jako puno koncerata, jako puno i svirate trenutno. Iza vas je Lisinski. Bili ste pozvani svirati na Dan državnosti Italije u Milanu. Pred vama su koncerti, evo ja sam zapisala, i Ljubljana, i Beč, i Pariz, Dalmacija cijela, SAD, Njemačka, jako puno toga. Pa je, da, zaista je jako puno toga i evo, možda čak najveći naš nastup koji nas čeka je zapravo u Washington DC-u u Kennedy Center for Performing Arts na Millennium Stage. To će se dogoditi 9.11. Dobili smo potvrdu. Prije toga smo, znači, na američkoj turneji obilazimo New York, gdje ćemo, osim što ćemo održati koncert, imat ćemo i seminar, odnosno predavanje na temu hrvatska tradicijska glazba i improvizacija na njene teme na mom bivšem sveučilištu, The New School. Zatim... Filipe, svakako treba spomenuti, oprosti što ti upadam riječ, Hrvatski kulturni centar Los Angelesa, da, svakako, gdje smo dobili ekskluzivnu pozivnicu gdje sviramo ne samo za naše, kao što bi se reklo, nek ne za kompletnu diplomaciju koja je tamo od Srednje Amerike, od svih zemalja europskih. A svakako trebamo spomenuti i da snimamo spot sa Bobijem Grubićem, sa hollywoodskim redateljem naše porijekla, koji je naš jako veliki fan i veliki prijatelj, tako da evo, to nas isto čeka. Divno. Jeste vi spremni na sve to što vam slijedi? Jeste svjesni što se sve događa oko vas? Pa dobro, nećemo sad neku dramu raditi oko toga. U biti, svaki put dok se počneš baviti profesionalnom glazbom, svakome je to cilj. Mislim, to je došlo, ali mi uvijek kažemo nakon svakog giga, Filip, samo se ne smijemo svađati i sve će biti dobro. I ostati prizemljeni u svakom slučaju. Tako je. I ostati svakako na zemlji, vjerujem da hoćete, ipak iza vas je jako puno utakmica glazbenih, tako da vjerujem da ste spremni na sve ovo što vas čeka i što se oko vas događa. Vi jako planski apsolutno sve radite i jako prizemljeno, to moram primijetiti. Vi već planirate drugi album, a evo ima da je izašao koliko? Nekoliko tjedana. Pa bez toga nema ništa zapravo. Mislim, čovjek mora biti prizemljen i mora biti apsolutno svjestan, mora biti svjestan svoje kvalitete i onoga što radi, ali svakako ono što smo se i Tihomir i ja obojica uvjerili kroz suradnje sa Vlatkom, sa Teodozijem, sa Matijom, sa Žanom i sa svim drugim glazbenicima s kojima smo imali priliku dijeliti pozornicu, je da su u stvari to jedne vrlo normalne i vrlo prizemljene osobe koje razmišljaju jednako kao i ti, koje zapravo samo obožavaju glazbu. I cilj im je stvarati glazbu i cilj im je stvoriti nešto novo. A što se tiče našeg idućeg projekta, to je zapravo projekt sa gudačima, sa gudačkim orkestrom i za njeg planiramo snimanje i taj album bi trebao se snimati sa našim proslavljenim ansamblom Zagrebački solisti. Jeste ponosni promovirati našu tradiciju u cijelom svijetu? Jako jesmo. Ja bih htio naglasiti, kao što si sama pitala, Filipa, koji smo mi pravac. Ja cijelo vrijeme govorim, mi bi htjeli da smo jedan novi neopravac i da mi zadiramo jedan novi pravac, jer svi će reći naše pjesme su se obrađivale u bilo kojem bendu. Ali mislim da na taj način, kao što mi radimo našu originalnu glazbu, obradu tradicionalnih hrvatskih zemlje okolo glazbe, mislim da to nije rađeno i htjeli bi napraviti iz ovoga jednog nacionalni brand, da se zna da je ovaj Gudalo protiv trzalice dolazi iz Hrvatske i da to je jedan potpuno novi pravac i dobiti čim više fanova i publike. Dečki, puno vam hvala. To bi bilo sve od nas za danas. Vidimo se za točno tjedan dana. Lijepi pozdrav!